Evo sada baklje koje opet doleću sa sjeverne tribine na travnjak stadiona Grbavica. Opet će uslijediti prekid. Ali nekako smo ovo mogli očekivati, zaista, kada igraju sarajevski rivali. Obično je navijanje izvrsno, međutim neizostavan navijački dekor su baklje i pirotehnička sredstva, što svakako nije više za pohvalu nigdje u Europi i svijetu, ali eto kod nas jednostavno folklor od kojeg ne možemo pobjeći. Evo u kadru sudac Pajić. Evo vidjet ćemo još jednom onu situaciju kada je Stanić ubacio loptu. Evo iz ovog ugla se vidi da je ona prešla crtu, tako da ispravna odluka arbitara. Zbog toga naravno i služe ovi dodatni sudci. Na ovoj strani bio je, čini mi se, Vladimir Bjelica iz istočnog Sarajeva koji je imao najbolji uvid u to. Sada pauza naravno i prilika da se osvježe i jedni i drugi igrači. Jedino što je problem, baklje i dalje dolijeću. Evo ne znam da li ste vi čuli delegata susreta, gospodina Stanka Vujkovića iz Prijedora. Posljednje upozorenje je to bilo za navijače Sarajeva. Dakle, evo čuli smo oficijalnog spikera, što znači ukoliko se nastavi ubacivanje pirotehničkih sredstava sa dijela sjeverne tribine gdje se nalaze navijači Sarajeva, isti dio te tribine bit će ispražnjen. Ali eto, zaista opet ovi prekidi koje gledamo nekako su i previše i za naše uvjete. Nedavno u jednoj utakmici engleske premijer lige vidio sam upaljenu baklju na stadionu. Zaista to je bio jedan raritet. Teško je očekivati da bilo gdje u Europi na tribinama vidimo pirotehnička sredstva, pogotovo ne ubacivanje na travnjak, to je već davna prošlost. Evo još nekoliko baklji je doletjelo na travnjak i da vidimo šta će sada odlučiti sudci. Posljednje upozorenje je već bilo. Razočarani su i igrači Sarajeva koji su napokon dočekali da imaju podršku svojih vjernih navijača u derbiju na stadionu Grbavica. Ali eto, kako sada stvari stoje, nećemo još ništa prejudicirati, ali kako sada stvari stoje, susret će biti prekinut i tražit će se vjerovatno da navijači Sarajeva budu udaljeni sa sjeverne tribine stadiona Grbavica. Sudac Bjelica pozvao u klupu fudbalskog kluba Sarajevo da napusti teren. Još uvijek traju tu rasprave službenih lica i predstavnika klubova. Tu je i direktor fudbalskog kluba Sarajevo Dino Selimović u razgovoru sa ljudima iz Željezničara. Vjerovatno se traži neko rješenje, ali ove